Današnji glavni odbor će se baviti naravno onim što je bilo iza nas, sa ugodnim i neugodnim stvarima i onim što je pred nama. O onome što je iza nas ćemo govoriti među sobom, ali na stranačkom tijelu koje nije eksteritorijalno. Vjerujem da ćemo birati riječi i biti odgovorni ljudi. Što se tiče onoga što je pred nama, to su reforme i posao koji je težak, koji radi hrvatska vlada i u kojem doživljava jako puno opstrukcija od grupa u društvu, interesnih grupa, skupina, kojima promjene nisu u interesu. Rekao sam prije više od godinu dana da smo SDP stranka dobrih promjena. Promjene ljude smetaju, naročito one koji imaju interese koji se štite posebnim sredstvima, i na tim promjenama mi ćemo ustrajati. Pokazali smo prije nekoliko tjedana povodom jednog nesretnog događaja, katastrofe, poplava u Slavoniji, da smo, bez obzira što imamo sustave koji su uhodani, imamo ih kao država, kao društvo, službe koje su stvarale generacije prije nas, ne samo naša vlada, da smo kao politički tim, većina ministara koja se time bavila u vladi, u stanju organizirano i kvalitetno odgovoriti i katastrofama. I zato najavljujem da ćemo sljedeći tjedan dati u proceduru zakon o sanaciji štete od katastrofe na poplavljenim područjima, kojim ćemo precizno razraditi sve dužnosti i obaveze ministarstava i pojedinih ministara, način financiranja obnove, način obnove kuća, to je prvo sljedeće što nas čeka, kriterije koji će se financirati proračunskim sredstvima iz za to predviđenih izvora i onih koja ćemo osigurati bude li za time potrebe. Time ćemo pokazati da radimo svoj posao, ništa više od toga. Ljudi radi toga imaju vladu. Ne da bi im bila prijatelj, jer družba je družba, a služba je služba. Kako u politici, tako i u državništvu i u vladi. Nego da bi ljudi bili sigurni i da bi mogli ostvariti u svojim životima ono što u većem dijelu povijesti nisu imali. Samo dvije jednostavne, naoko različite, a velike stvari. To je sloboda, jer bez slobode nisi čovjek. I to je sigurnost, jer ako sigurnosti nema godinu, dvije ili tri, to još nekako može, ali ako nemaš cijelu generaciju, onda prestaješ biti društvo i zajednica. Ja vjerujem da smo mi zdrava demokratska zajednica, SDP-ovska zajednica. A kakvo je društvo i država? To je također naša velika odgovornost. Mi kao vlada i stranka vlade nismo jedini faktor u ovom društvu. Naša nije zadnja. U mnogim stvarima je prva, s obzirom na to da moramo davati inicijativu, voditi, lomiti otpore i davati primjer. I prema tim načelima i s vjerom u to ću nastaviti voditi i SDP i hrvatsku vladu. I u tome očekujem podršku. Hvala.